Glazbe svijeta. Putujmo svjetskom glazbenom baštinom. Glazbeno putovanje Europom, Azijom, Afrikom, Australijom, Južnom i Sjevernom Amerikom u programu Radio postaje Mir Međugorje. Slušatelji, dobrodošli u emisiju Glazbe svijeta koja se emitira na programu Radio postaje Mir Međugorje. Današnja tema je švedski pop sastav, odnosno kvartet, koji je predstavljao najuspješniju i najpopularniju skupinu u povijesti pop glazbe, a radi se o glazbenoj skupini ABBA, koja je dominirala top listama jedno cijelo desetljeće, a postali su poznati nakon pobjede na Eurosongu davne 1974. s pjesmom Waterloo, koja je opet izabrana 2005. godine kao najbolja pjesma u povijesti toga festivala. I'll have to go to Las Vegas.
dressed a Monaco. And win a fortune in a game, my life will never be the same. Kasnije, točnije 1975. godine nakon Eurosonga, single Mamma Mia postao je broj 1 u Velikoj Britaniji. Inače, s početnim slovima imena svakoga člana, Anjeta, Bjorn, Benny, Anifid, je zapravo i nastalo i ime skupine ABBA, a svoju su međunarodnu popularnost stekli koristeći ono što fanovi smatraju lako pamtljivim refrenima, jednostavnim tekstovima, zvučnim efektima te takozvanim zvučnim zidom kojega su ostvarivali nasnimavanjem glasova pjevačica u višestrukim harmonijama.
wrong. You're enchained by your own sorrow. In your eyes, there is no hope for tomorrow. How I hate to see you like this. There is no way you can deny it. I can see that you're all so sad, so quiet. Chiquitita, tell me the truth. I'm a shoulder you can cry on. Your best friend, I'm the one you must rely on. You were always sure of yourself. Kako je popularnost ABBA rasla, traženi su bili za turneje po cijeloj Europi, Australiji i Sjevernoj Americi, naravno privlačeći gomile ljubitelja, tako da je i prodaja nosača zvuka dosegla više od 400 milijuna, što su jedino više od njih prodali, odnosno postigli Beatlesi i Queenovci, a posebno je zanimljivo da su oko polovine te brojke, dakle oko 200 milijuna, prodali nakon što su se i službeno raspali kao glazbena skupina davne 1982. godine.
glazbe svijeta. Putujmo glazbenom Europom. Koliko poznaješ europsku tradicijsku glazbu? Možeš li nabrojati 2 europska tradicijska plesa, a 3 tradicijska glazbala europskih naroda? Govori nam svakog drugog četvrtka u mjesecu doktorica etnomuzikologije Lidija Vladić-Mandarić sa Sveučilišta u Mostaru. Have a dream.
I remember long ago another starry night like this. In the firelight, the Mando, you were humming to yourself and softly strumming your guitar. I could hear the distant drums and sounds of bugle calls were coming from afar. They were closing out Fernando. Every hour, every minute seemed to last eternally. I was so afraid, Fernando. We were young and full of life, and none of us prepared to die. And I'm not ashamed to say the roar of guns and cannons almost made me cry. Su napisali i pjesmu Fernando na švedskom jeziku za Fridin solo album pod nazivom Frida Ensam, u prijevodu samo Frida. Pjesma je bila veliki uspjeh u Švedskoj i u susjednim zemljama, te je i provela dosta vremena na samom vrhu švedske top liste. To je potaknulo Stiga Andersona, inače menadžera ove glazbene skupine, na prijevod pjesme na engleski i snimanje na Abin album. Pjesma je postala jedna od najpoznatijih pjesama ovoga sastava diljem svijeta. Također album Arrival predstavio je još jednu stepenicu u nizu dostignuća u pisanju tekstova i studijskog rada. Album je nosio niz hitova, među kojima je i popularni hit Dancing Queen, koji je bio njihov jedini broj jedan u Sjedinjenim Američkim Državama. You are the dance.
Njihova glazba na cijeni govori i činjenica da je u isto vrijeme većinom rock, punk i new wave orijentirani britanski glazbeni tjednik pod nazivom New Musical Express za nju imao samo riječi hvale, kako su i pisali, citiram: Bibliju nećete pronaći baš u svakom švedskom domu, ali sudeći po statistikama hoćete barem jedan album skupine ABBA. Dakle, glazbena skupina ABBA spasila je pop glazbu jednostavno zato što je bila uistinu dobra i što je tjerala, a i dan danas tjera ljude na plesni podij, te pjevuckanje zaraznih refrena. Nadam se da ste uistinu uživali u odabiru glazbenih numera za ovu emisiju, a vama poštovanim i dragim slušateljima Radio Postaje Mir Međugorje i svim ljudima dobre volje želim mirnu i laku noć. So lucky, I'm the girl with golden hair. I wanna sing it out to everybody. What a joy, what a life, what a chance. Thank you for the music, the songs I'm Glazbe svijeta.
Putujmo svjetskom glazbenom baštinom. Glazbeno putovanje Europo. Azijom. Afrikom. Australijom. Južnom i Sjevernom Amerikom u programu Radio postaje Mir Međugorje.